od prvih stvari koje kad sam otvarala Sigurnu žensku kuću je bilo da stupim u kontakt sa medijima koji su nama i od izuzetnoj važnosti. Mogu čak da kažem da su i neki koji su bliski nama, koji sa nama rade, sarađuju i izvještavaju. Jer dobro novinarstvo sa razumijevanjem koje tako prenese vijest koju mi plasiramo može samo da unaprijedi ono što mi radimo. Bez dobrog novinara i onog novinara koji razumije o čemu mi iz Sigurne ženske kuće pričamo, može da bude samo dobro. U to ime ja podržavam saradnju sa novinarima i dalje i smatram ih kao jednim od naših saradnika.